Pelješki most dugačak je 2404 metra. Na najvišem dijelu nadmorska visina mosta je čak 55 metara, čime se omogućuje nesmetan prolazak brodova u Neumski zaljev. Po mnogim procjenama ta je visina zapravo znatno iznad one potrebne, ali s obzirom na zabrinutost koju su imali predstavnici Bosne i Hercegovine da brodovi neće moći ulaziti u zaljev, izvođači su željeli biti potpuno sigurni da po tom pitanju nikakvih problema neće biti. Most je širok 21 metar, ima 6 glavnih stupova i 13 raspona od čelika duljine od 72 do 285 metara. Temeljen je na 100 metara dugačkim čeličnim cijevima promjera 2 metra zabijenim u morsko dno. Gradnju mosta nakon natječaja u travnju 2018. godine dobila je kineska tvrtka China Road and Bridge Corporation.